Prvi put u posljednjih pola stoljeća dva najveća hrvatska muška zbora, Gradski zbor Brodosplit i Akademski muški zbor Fakulteta elektrotehnike i računarstva, održali su zajednički koncert. Gala koncert muških zborova u Hrvatskom glazbenom zavodu ujedinio je Split i Zagreb, a dirigenti Deli Veljo i Vlado Sunko sa svojim zborovima u ispunjenoj koncertnoj dvorani pokazali su svo umijeće njihova pjevanja. Večerašnji repertoar je zaista pomni odabir i kod Brodosplita i kod nas svega i svačega, da možemo pokazati jednu široku lepezu mogućnosti muškog zbora, koje su različite od uobičajenog zvuka, tona, repertoara mješovitih zborova. O ženskim zborima uopće neću sada u ovom govoriti, nego onima koji dominiraju, to su mješoviti zborovi. Zanimljivo je i to da biti će tu zaista svega, od klasike do crnačke duhovne pjesme, od obrada nekih popularnih napjeva do majstorskih dijela hrvatske inozemne literature. Svakako ćemo završiti sa dva Gotovca, jer Gotovac je majstor zborskog pjevanja kod nas u 20. stoljeću, i kako bi završili ako ne sa jednim gromoglasnim pjevanjem u boju boj iz opere Nikola Šubić Zrinski, 90-ak pjevača zajedno muških. Rekao bih, to je gotovo koliko svi mješoviti zborovi u Zagrebu imaju muških pjevača, toliko je večeras ovdje u dva zbora. Akademski muški zbor Fakulteta elektrotehnike i računarstva osnovan je nedavne 2016. godine, a već broji mnoge uspjehe, kao što je 6 zlatnih medalja, 2 srebrne i ostale nagrade na raznim međunarodnim natjecanjima. U ovom zboru pjevaju 80% studenti, imamo nešto alumnija, profesora, asistenata, također imamo 85% studenata FER-a, ali imamo već sada i 7 studenata sa raznih drugih fakulteta, što nas posebno veseli. Zbor ima vrlo ambiciozan program sa godišnjim fundusom koncerata oko 30 i redovito nastupa na barem 2 međunarodna natjecanja. Gradski zbor Brodosplit osnovan je 1972. godine. Danas izvodi razne korizmene i božićne koncerte. Dirigent Vlado Sunko istaknuo je kako primjećuje da dolazi do rasipanja muških zborova, te da je ovaj koncert od posebne važnosti za obnovu tradicije muškog pjevanja. To je 80 ljudi. Danas ne možete skupiti muškarce niti za jednu klapu formirati, a kamoli za ovako jedan veliki zbor kao što je ovaj zbor FER-a koji napreduje. Tako da mislim da je ovo jedan trenutak preokreta. Drago mi je da se posvećuje pažnja upravo tom pjevanju muških zborova, jer to je jedna tradicija koja je postavila i u Hrvatskoj, da ne govorim u Dalmaciji, u Splitu, u pola sata programa. Ja sam se ipak odlučio za jedan šarolik izbor, znači od sakralnih stranih, domaćih, preko svjetovnih, poluestradnih do pop roka. Znači, htjeli bi, pošto rijetko kad dođemo tu, onda da pokažemo stvari šta mi sve možemo. Nakon izvedenog pojedinačnog programa zborovi su se ujedinili u jedan veliki muški zbor te zajednički otpjevali 3 skladbe i tako završili koncert. Gala koncert muških zborova održat će se i u Splitu. Glavni cilj je pokazati posebnost muškoga pjevanja te podignuti svijest o važnosti održavanja tradicije muških zborova.